Sjednica Županijske skupštine počela je u svjetlu dobrih vijesti. Naime, Senat Osječkog sveučilišta jučer je donio jednoglasnu odluku o izdvajanju svojih brodskih sastavnica, čime su stvoreni preduvjeti da Slavonski Brod postane sveučilišni grad. Hvala vam za izdvajanje sastavnica. Već više od 4 godine smo čekali da pokrenemo to sa mrtve točke i da se realizira da grad Slavonski Brod bude sveučilišni grad. Ova odluka daje nam neke nove mogućnosti, neke nove perspektive, perspektive razvoja i grada Slavonskog Broda, i županije, i gospodarstva, i kulture, i obrazovanja, svakog segmenta života. Kako je istaknuo župan Marušić, na realizaciji osnivanja sveučilišta kroz godine su radili mnogi, zbog čega se zahvalio svima koji su doprinijeli tome da se ideja pretvori u stvarnost. Mnogi ljudi na razne načine su pomagali ovo sveučilište i vjerujem da će i dalje pomagati. I doista će ovaj dan ostati trajno zapisan, kako sam rekao, ne samo u povijesti grada, županije, nego i naše domovine. 23. sjednica održana je uz pridržavanje epidemioloških preporuka. Vijećnici su na samom početku usvojili prijedlog pravila održavanja sjednica u izvanrednim okolnostima, zbog čega je vrijeme za postavljanje pitanja, ali i davanje odgovora skraćeno, kako bi zadržavanje u zatvorenom prostoru bilo što kraće. Epidemija koronavirusa, osim na raspored sjedenja, utjecala je i na dnevni red. Na aktualnom satu, najglasnija pitanja o županijskim planovima za oporavak. Većina vlade dobije svako pet u mjesecu plaće. Vlast to ne mene, vama će plaća sjesti. Na poljoprivrednicima i 2-3 puta godišnje samo svoje žetve. Nebitno bilo to stočari, ratari ili povrtlari. Neke mjere za gospodarstvo i poljoprivredu, kako su istaknuli iz županije, već su poduzete. Ostale su u pripremi. U pripremi smo mjere oslobađanja plaćanja zakupa poljoprivrednog zemljišta u dijelu zakupnine koji pripada dakle županiji, radi se o 10%, za to nam treba dodatna suglasnost Ministarstva poljoprivrede. Isto tako sa poslovnim bankama smo dogovorili reprogram, odnosno moratori od 6 mjeseci na županijske poduzetničke kredite koji su u tijeku otplate. U paketu mjera koji bi uskoro trebao biti predstavljen, naći će se i mjere za stočarstvo. To je sufinanciranje dakle, sa 800 kuna po grlu krava prvotelki svih pasmina. Radi se negdje oko 1200 komada na godišnjoj razini. Vjerujem da ćemo tijekom sljedećeg tjedna imati kompletan taj program potpora i gospodarstvu i poljoprivrednicima, OPG-ima završen. Spomenuta je i mogućnost nabavke PCR uređaja za testiranje na COVID-19. Pa me interesira, imam li takvih povratnih informacija o tome i hoćemo li i kada imati taj uređaj, koliko znamo Požeška županija već ima. Županija je neke korake, naveo je župan Marušić, kada je nabavka ovog uređaja u pitanju već poduzela, pa bi cijela stvar uskoro trebala biti i realizirana. Mi želimo nabaviti uređaj koji će se osim dijagnostike koronavirusa moći koristiti i u dijagnostici nekih drugih bolesti. Znači da on bude, da tako kažem, laičkim jezikom više iskoristiv. Vrijednost takvog uređaja je oko 800.000 kuna sa PDV-om i mi čekamo tehničku pripremu natječaja kojeg ćemo raspisati vrlo brzo, možda čak i sljedeći tjedan. Vijećnike su zanimale i mjere uštede, ali i način na koji će se u budućnosti trošiti županijski novac. Kriza traje. Tek je prvi udar, znači sprečavanja bolesti, nekako pomalo nije više u prvom planu na takav način. Međutim, gospodarska kriza i traje i ona tek dolazi. Mi moramo sagledavati svaki tjedan, da tako kažem, koji nam prolazi. Kako je istaknuto, za rebalans županijskog proračuna u ovom trenutku nema potrebe, ali će u budućnosti do njega vrlo vjerojatno doći. Sredinom lipnja najavljena je i tematska sjednica na kojoj će se raspravljati o daljnjim akcijama za pomoć onim sektorima koji su najpogođeniji.